Dolazi nam Uskrs, konačno, idemo napraviti fina uskrsna peciva u obliku zečića. Za ovo dizano tijesto ćemo pomiješati prvo suhe sastojke, pa ćemo dodati one mokre, sve dobro izraditi mikserom, zatim nastaviti misiti rukama. Nakon dizanja tijesto ćemo oblikovati na jedan sasvim specifičan način u oblik stvarno jednih simpatičnih zečića. Bog svima, ja sam Sandra Gašponić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi izraditi ovo tijesto. Znači, ja ovo svoje tijesto radim u mikseru za početak, znači miješam suhe sastojke, brašno, suhi kvasac ovaj put i naravno da ću vam kao i uvijek sve točne namirnice napisati dolje u opisu ovog videa, pa svakako bacite pogled. Šećer, svu predviđenu količinu, te suhe sastojke spojimo ovako jednom pjenjačom da se sve onako lijepo prožme i vrijeme je da dodam ove mokre sastojke, znači jedno cijelo jaje. Maslac koji sam prethodno otopila, možete ga topiti u posudici na tihoj vatrici ili u mikrovalnoj i naravno toplo mlijeko. Moraju biti ovi mokri sastojci topli kako bi kvasac naravno mogao odraditi. Za početak ovo sve izradimo u kuhinskom stroju onako u grubo, a nakon toga prebacujemo na radnu površinu i mijesimo dalje rukama. Kada smo tijesto izradili mikserom ili kuhinskim strojem, znači ako nemate kuhinski stroj sa ovom velikom kukom za izradu tijesta, slobodno ovo napravite onim ručnim mikserom sa onim malim spiralicama. Biće vam lakše mijesiti ako se u početku to svi sastojci ovako lijepo spoje. Pobrašnimo radnu površinu i sada ga dobro izmisimo rukama. Znači radimo dizano tijesto i jako je bitan ovaj postupak miješanja rukama da bismo razvili gluten u tijestu. Nakon jedno 2-3 minute miješanja, stvarno ne treba više, pogotovo ako ste ga dobro izradili mikserom kao ja prije, tijesto je spremno za dizanje. Znači jako je podatno, znači nimalo mi se nije lijepilo, nisam morala skoro ništa brašna odorati na radnu površinu. Vidjet ćete naravno da je gotovo. Kada je ovako fino, elastično i kada stavite recimo jedan prst ovako u njega, malo stisnete, a vidite da se tijesto polako vraća u svoju formu. Ne do kraja, ali upravo ovako treba biti. Vrijeme je da ga pustimo na miru, zaslužilo je, dobrano smo ga izblatili. Pripremite si naravno jednu posudu u kojoj će tijesto moći stajati. To može biti bilo kakva posuda koja ima i poklopac, to bi u stvari bilo idealno jer moramo zatvoriti ovo tijesto da nema zraka, ali ako nemate posudu s poklopcem, jednostavno uzmite bilo koju posudu, prekrijte tijesto ili prozirnom folijom kao evo ja danas ili sa nekakvim kuhinjskim ugrusom. Bitno je samo da je tijesto na toplom, da nema zraka jer tako će se najprije dići. Ovo tijesto ćemo ostaviti da miruje jedno 35 minuta, mislim da će mu to biti dovoljno. Nema tako previše šećera u njemu, nije ni baš tako jako teško, pa trebalo bi se za jedno 30-35 minuta lijepo dići. A ako primijetite nakon tih 30 minuta da nije tijesto odradilo kako treba, ostavite ga koju minuticu duže. Znači mora se barem onako za jednu trećinu lijepo dići, a bilo bi idealno da se potpuno udvostruči. Nakon što nam se ovo tijesto ovako lijepo uzdiglo, vrijeme je da napravimo ove naše zekane od njega. Radnu površinu povrašnimo kako nam se sve skupo ne bi lijepilo. Tijesto lagano samo ovako utanjimo, znači nećemo ga premješavati ponovo, nego ga ovako utanjiti u jedan malo deblji valjak kako bismo ga što lakše podijelili na 8 jednakih dijelova, jer od ove količine tijesta napravit ćemo 8 tijesta u obliku zečića. Od svakog ovog komadića tijesta koji smo odrezali, sada moramo napraviti duguljasti valjak. Znači jednostavno ovako zarolamo rukama. Vidite i sami da se tijesto ne lijepi, znači nema potrebe dodavati puno brašna na radnu površinu, nego samo ovako lagano dlanovima zarolati. Cilj nam je napraviti valjak otprilike dužine nekakvih 30 cm. Od svakog ovog valjčića koji smo napravili, odrežemo ovako rub otprilike 2 do 2,5 cm. To će nam biti oni mali zečiji repići. Znači idemo prvo napraviti ovako kuglice od ovih malih dijelova tijesta koji smo odrezali. Znači neka te kuglice budu onako što pravilnije. Jer to će ljepše izgledati kada se ispeku, naravno. Evo ga. Sada uzmemo jedan valjak tijesta. Malo ga ovako utanjimo rukama, slobodni pad. Oko ove kuglice ga zamotamo. Tako da nam rubovi ovog budućeg zekana budu jednaki. I sada samo znači, ovu kuglicu malo ovako centriramo prstima. Uzmemo rubove ovog tijesta. Znači ovako ih samo preklopimo. Pa još jedan put.
I to je to. Malo popravimo ove vrhove jer to će nam biti zekanove uši. Znači slobodno ih možemo ovako malo spljosnuti sa prstićima. I to je to. Prvi zekan je gotov. Premjestimo ga pažljivo u lim koji smo obložili papirom za pečenje. I na isti ovaj način napravimo sve preostale zekane. Ovako oblikovane zekane, sada ćemo ostaviti ovako da malo odleže, da se odmore. Pokrićemo ih jednom kuhinskom krpom i ostavit ćemo ih da miruju nekakvih 10 minuta, 15, toliko će u stvari vremena biti potrebno da zagrijemo pečnicu. Pečnicu zagrijevamo na 180 stupnjeva. Neposredno prije nego što ćemo naše zečiće staviti na pečenje, pečnica se polako zagrijava, premažemo ih kombinacijom jednog cijelog umučenog jajeta i nešto malo slatkog vrhnja. Ako nemate slatkog vrhnja, poslužiti može i recimo jedna žlica kiselog vrhnja, bitno je samo da se to dobro ovako umuti sa ovim cijelim jajetom, a upravo to dodavanje vrhnja kombinaciji sa jajetom daće nam baš onako jednu predivan sjaj ovim našim zečićima i finim toplim pecivima na kraju. Premažemo dobro sa svih strana, znači i ovako od dolje, i uši nemojte zaboraviti, znači sve. Zečići nam sada idu na pečenje, pečnica zagrijana na 180 stupnjeva i peku se 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da su gotovi kada dobiju onako finu jednu smešnastu boju i kada postanu predivno sjajni i hrskavi. Naša peciva u obliku zekana su gotova, fino su se zapekli zekani, jako fino i mirišu i smijem se zato što moram reći da su me moji doma, dok sam sad radila ovo, rekli su mi da kakvi su to zekani, šta je ovo? Njima ovo ne liči na zekane. Ali ljudi dragi, pa ovo nisu zekani onako od naprijed da se gledaju. Vi njemu u stvari gledate u leđa, znači ovo je zekan, gleda prema tamo, ovo je njegov mali refić u sredini i naravno njegove uši. Mogli ste recimo prije stavljanja na pečenje, ako ste baš htjeli da mu ovaj refić bude onako fluffy, posipati recimo sa kokosom, ali meni to nema smisla jer... Ako je zekan, onda je cijeli iste boje, pa tako i repić. Zato su moji svi zekani ovakvi. Isto tako nisam htjela posipati sa ničim, ne sa šećerom, ne sa sjemenkama, jer su ovo onako prilično neutralna peciva. Znači možete ih poslužiti uz slatko, uz slano, ali s obzirom na ovako predivan izgled, na predivan miris, savršen dio svakog uskršnjeg doručka bez problema mogu biti. Probajte napraviti svoje uskršnje zečiće što prije. Pišite mi u komentarima kako su vam ispali. Budite uz recepciju neki sljedeći put i naravno sretan Uskrs svima. Vidimo se!